2023. godina je povratka putovanja na velika vrata nakon zvaničnog kraja pandemije koronavirusa, stoga u turističkim agencijama zadovoljno trljaju ruke i poručuju da nas čeka rekordna sezona. Možda najbolje tome govori podatak da su već sada gotovo svi aranžmani za ljetnje mjesece rasprodati. Dakle, prva slobodna mjesta koja se mogu naći jesu tek od sredine septembra ili već za oktobar, to je za jesenje aranžmane. Mislim da će ovo biti definitivno rekordna godina kada je u pitanju turizam, ne samo kada je u pitanju polasci iz Crne Gore, nego mislim čak i za dolaske u Crnu Goru, to je da će i naša turistička privreda u Crnoj Gori, ako ne bude nekih nepredviđenih okolnosti, biti definitivno rekordna. Među destinacijama koje Crnogorci biraju, Grčka je više od deceniju broj 1. Za ljetovanje u Egiptu potrebno je izdvojiti nešto više novca, dok troškovi za one koji ljetuju u Turskoj iznose preko 1000 eura. Mali broj se odlučuje za neke destinacije mediteranske. Zainteresovana za dalje destinacije, to vam je obično u zimskom periodu, onako negdje od kraja novembra do početka marta mjeseca, i tu su najzastupljenije destinacije Kuba, Tajland, Maldivi, Bali. Grčka je uvijek bila popularna. Grčka je bila možda i prošle godine na ovom nivou i na nivou nekih godina koji su bili prije same pandemije. Tako da Grčka za nas nije iznenađenje definitivno. Ona je uvijek bila i privlačila najveću pažnju turista iz Crne Gore. Kažem, ako bismo pravili ta poređenja, definitivno je manje interesovanje možda za Tursku, dok interesovanje za Egipat iz godine u godinu raste. Na ulicama Podgorice ipak nije bilo mnogo onih koji će ovog ljeta negdje putovati. Teško. Čega? Poznata situacija. Financije. Nisam, eto. Čega? A eto, ne znam, sad nekako mi iznenada postavi pitanje, ništa sad trenutno ne planiram. Do Praga nisam dugo bio tamo, bi se zadržao nekoliko dana, da posjetim neke poznanike, prijatelje, da uživam. Zavisi, nije do mene. Oni koji neće putovati ovog ljeta, spas od vrućine potražit će u čarima crnogorske obale.